Od pribora su nam potrebni škare, ljepilo, papir, žaruljice, žice, odnosno vodiči, sklopke, baterije i odvijač. Hoće li zvijezda svijetliti jače ako je spojimo u paralelni ili serijski spoj? Mi mislimo da će jače svijetliti u paralelnom. Prvo izradimo 4 dijela zvijezde na ovakav način. Zatim na zvijezdi izbušimo rupice kako bi se svjetlost bolje vidjela. Prvo ćemo žaruljice spojiti paralelno. Zatim stavljamo završeni paralelni spoj u zvijezdu i zalijepimo drugi dio. Sada ćemo žaruljice spojiti u serijski spoj. Na isti način spojimo i drugu zvijezdu. Kao što možemo vidjeti, žaruljice spojene paralelno jače osvjetljavaju zvijezdu. Zvijezda svijetli jače kada žaruljice spojimo paralelno i time smo potvrdili našu hipotezu.